Iz katekizma Katoličke crkve broj 400. Razoren je sklad koji je, zahvaljujući izvornoj svetosti, u ljudima vladao. Slomljeno je gospodstvo duhovnih moći duše nad tijelom. Povezanost muškarca i žene podvrgnuta je napetostima. Odnosi će im biti u znaku požude i gospodarenja. Sklad sa stvorenjem narušen je. Vidljivo stvorenje postalo je čovjeku strano i neprijateljsko. Zbog čovjeka stvorenje je podvrgnuto robovanju ispraznosti. I na kraju ostvarit će se posljedica izričito najavljena za slučaj neposluha. Čovjek će se vratiti u prah iz kojeg je uzet. Smrt ulazi u povijest čovječanstva. Posljedice grijeha narušavaju sve čovjekove odnose, ulaze u svaki njegov pogled, svaki korak i svaki dah. Poprilično je raširena lažna ideja o potrebi da ljudi čine ono što se smatra grijehom, jer je bez toga nemoguće živjeti vlastitu autonomiju, a život bez grijeha da je zapravo dosadan život. Nasuprot tome vidimo lik Marije, bezgriješnog začeća, koja nam pokazuje da je život potpuno posvećen Bogu, daleko od toga da bude dosadan. On zapravo postaje pustolovina ispunjena bezbrojnim iznenađenjima. Čovjek je slobodan i to upravo zato što je stvoren na sliku Božju. Bog ne želi robove, bića koja su prinuđena podložiti se. Bog je ostavio čovjeku da se odredi, odluči za njega. Na Sotonin nagovor poželio je biti jednak Bogu. Ta ludost jest istočni grijeh koji se potom naraštajima prenosi na čitavo čovječanstvo. Svijet je postao divljina. Prvotni mir je ishlapio. Prvi je grijeh zapravo prouzročio niz lomova između čovjeka i prirode, između muškarca i žene, unutrini samoga čovjeka i napokon između Boga i čovjeka. No, ipak nije sve izgubljeno. Bog je otkupio svijet u Isusu Kristu.